Plakati svjetski poznatih grafičkih dizajnera koji kroz različito viđenje tolerancije ukazuju na značaj poštovanja i dostojanstva svakog pojedinca, obilježje su putujuće izložbe koja je već predstavljena u više od 40 zemalja svijeta. Njen autor Mirko Ilić naglašava da je izložba Tolerancija namijenjena za predstavljanje u javnom prostoru kako bi bila dostupna svim građanima. Ovdje su vrlo raznoliki plakati, pokrivaju različite teme. Neke su vam bliske, neka vam nisu. Međutim, ako vi prođete kroz izložbu i zastanete radi jednog plakata i nađete nešto u tom plakatu što je slično vašim osjećajima ili razmišljanjima itd., ova izložba je uspjela. Svjetski poznati grafički dizajner Mirko Ilić, porijeklom iz Bosne i Hercegovine, karijeru je izgradio u bivšoj Jugoslaviji, a potom je postao građanin svijeta. Ono što danas na mlade dizajnere najviše privlači, to je njegov period nakon odlaska iz Jugoslavije, period u Njujorku i u Americi, kada je postao zaista jedan od vodećih dizajnera New York Timesa i naslovnih strana New York Timesa. Izloženi plakati podstiču na kritičko razmišljanje i preispitivanje sistema vrijednosti kroz pojam tolerancije. Ovo je definitivno sjajna prilika da se pokaže kako to grafički dizajn zapravo može da utiče na svijest i da stvara novi svijet oko sebe. Mislim da će ova izložba podići svijest o važnosti slobode govora. Imamo malo više tolerancije za ljude kojima tek trebamo da damo šansu, koliko imamo za one koji su nam bliski, svijet bi bio mnogo ljepše mjesto. Nakon Bosne i Hercegovine slične izložbe tolerancije su u pripremi u Zimbabveu, Pakistanu i Sjedinjenim Američkim Državama. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.